Pa u Hrvatskoj često nitko nije ni za što odgovoran, iako ako sam dobro shvatio, ovo je previše sofisticirano da bi bilo tko od nas o tome govorio. Ali ja ću si ipak dopustiti da možda ne tako sofisticiran koju riječ o tome kažem. Koliko mi je poznato, Hrvatska agencija za nadzor financijskih usluga ušla je u Hrvatsku narodnu banku i istražit će što se tamo događalo. Ravnatelj HANFA je u nekoliko svojih istupa u zadnjih par dana vrlo jasno rekao da ako se radilo o trgovanju koje je došlo na temelju povjerljivih informacija koje su zaposleni u Hrvatskoj narodnoj banci stekli u okviru svojeg djelovanja, to nije prihvatljivo, to nije moralno, to nije zakonito, to nije dopušteno nigdje pa niti u Republici Hrvatskoj. Naravno da moramo pričekati nadzor HANFA, naravno da moramo vidjeti što se tamo događalo, a onda moramo razgovarati o sljedećem. Nije prihvatljivo da guverner Narodne banke kaže da ne zna što rade ljudi koji su zaposleni u Hrvatskoj narodnoj banci. Ako zakonom ne postoje propisani modaliteti, protokoli, kako će se osigurati da se ljudi koji rade u HNB-u, koji bi trebali kontrolirati banke, ne zaigraju, pa trguju vrijednostnim papirima tih banaka, onda je Narodna banka bila dužna to regulirati i urediti internim aktima. Reći nije me briga, boli me, nije prihvatljivo. Ti si tu da nadzireš banke, ali isto tako, ti si tu da nadzireš što rade ljudi u sustavu u kojem si na čelu. To je tvoj posao. Za to dobijaš nemalu plaću. A što se tiče sukoba interesa, jer je povjerenstvo o sukobu interesa reklo da ovdje za njih nema posla, Bože moj, ostaje još državno odvjetništvo, ostaje sutra kada uđemo u eurozonu i Europska središnja banka, pa da vidimo da li je to doista bilo tako, da vidimo da li će i u slučaju HNB-a, kao što je to u slučaju afere gospođe Žalac, morati doći netko iz Europe da nas pouči što je pravo, a što nije.